Dragi moji ljubitelji prirode i planinari, dobrodošli. Danas novi vrh, vrh broj 79, Mali Rajinac. Visok je 1699 metara, znači samo jedan metar do 1700 fali, i nalazi se u regiji broj 11, Sjeverni Velebit, po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza. Mi krećemo, sad to je Velebit, nacionalni park, Sjeverni Velebit, nema tu sad nekih naselja, ali mi krećemo od poznatog parkirališta pokraj planinarskog doma Zavižan, znači poznati Zavižan i meteorološka postaja i planinarski dom, sve se gore nalazi, znači kod parkirališta tamo ćemo stati i onda idemo u obilazak. To je sve u Ličko-senjskoj županiji. Očekujemo pa toplo vrijeme, iako na tim velikim visinama zna biti promjenjivo i nekad nas iznenadi, bude hladnije nego što bi mi to očekivali. Ali očekujemo toplo vrijeme budući da je ljeto. Evo, sad kao inače da vidimo gdje smo se to parkirali, da vidimo komu trutu, šta ćemo sve obići i idemo na Mali Rajinac. Pa da vidimo. Ruta, evo ga, parkirat ćemo se ovdje kod doma Zavižan, u nacionalnom parku Sjeverni Velebit. Idemo ovom cestom od Svetog Juraja prema Krasnom i tu skrećemo do nacionalnog parka. Ulazimo gore i tu ćemo se parkirati. I onda krećemo. Prvo odredište, odmah vrh. Idemo ovim putem, Mali Rajinac. Vraćamo se ovim tu putem da vidimo malo okolo šta sve ima. Idemo preko ruševina crkve Svetog Ante ovdje i vraćamo se natrag na parkiralište. Većinom je planinarski put 5,37 km. Jedan manji dio je planinarski put 4,62 km i nešto malo je ulica, znači tu je najuređenije. Profil uspona, pa evo idemo gotovo pa ravno, čak se lagano spuštamo. Početni dio, evo tu gotovo već do Malo Krajinca i onda imamo 26, 22, evo tu imamo neki uspon na sam ovaj vrh. Malo ravno je opet uspon do vrha Mali Rajinac. Te povratak. Duljina 10,6 km, vrijeme trajanje hoda 3,34 minute, 330 metara gore, 330 metara dolje. Znači uzet ćemo 2,5, možda čak 3 litre vode za svaki slučaj da imamo. Uzet ćemo naše gojzerice, planinarske hlače, majcu i u torbu ćemo staviti jaknu za svaki slučaj, ipak je to Velebit, da ne dođe do promjene vremena, vjetra, kiše ili nešto da nas ne zahvati. Znači uzet ćemo oko 3 litre vode i evo vidite ima dosta hoda. Evo, to bi bilo to, pa sad da vidimo gdje smo se to parkirali i krećemo na obilazak Malog Rajinca. Idemo. Tu smo, stigli smo, evo, parkirali smo se ovdje, nekih 15-20 metara. Vidite, tamo se ulazi u šumu, znakovi su, vidjet ćemo kad krenemo, a mi smo se ovdje parkirali malo prije. Evo, tu nam je automobil. I sad idemo tamo do Malog Rajinca. Evo, kao uvijek pokrenut ćemo navigaciju. Evo samo ovdje da vidite. Tako. Sad vidite i mene. Evo, Mali Rajinac, vrh 79. Navigation. Evo, pokrećemo navigaciju. Malo, planirali smo od parkirališta nekih 200 metara gore malo više, ali smo stali ovdje bliže. Evo ga. Pa sad krećemo, napravit ćemo, vidite, jedan ovako krug. Ubići ćemo jedan krug tamo i u povratku. Evo ga. To je to. Sad ću vam pokazati ovdje gdje se ulazi u šumu. Kud vodi staza.
tu se može i do drugih vrhova. Imamo evo krasno 3 sata, Mali Rajens 2 sata i 10 minuta, Pivčevac 1 sat i 40 minuta, Jezera 1 sat i 20 minuta. Pivčevac je isto jedan vrh iz obilaznice. Mi sad idemo Mali Rajens 2 sata i 10 minuta. Procjena. Evo, pa krećemo, nadamo se da će nas vrijeme poslužiti. Jer ovdje na Velebitu vam se jako brzo sve to mijenja. A idemo. Izašli smo iz prve šume, evo je ovdje se nalazi jedna velika ponikva, ponor, šta već. Vidite kak je to spektakularno. A mi po ovoj stazi idemo tamo. Vidite stazu i onda gore se desno penjemo i idemo dalje. Evo. Vidite koliko je to. Jama. I crnogorično drveće na drugoj strani. Idemo. Ovdje se nalazi raskriže. Da vidimo kakve su table. Evo. Krasno, lijevo, 2 sata 10 minuta. Jezera 30 minuta. Uglavnom, mi ovdje sad idemo desnim putem. Ispod velikog Pivčevca, tako nešto. A vratit ćemo se ovim lijevim putem. Znači, napravit ćemo jedan krug. Evo vidimo ovdje. Ovdje idemo desnim putem. To je raskriže ovdje na Velebitu. Neka dolina je i raskriže. Pa idemo dalje. Evo još jedna livada, dolina, kako već hoćete. Opet smo izašli iz šume. Evo na Velebitu, puno je takvih nizina travnatih. Evo, i sad idemo dalje. I nisam vam 100% siguran, ali čini mi se onaj gore. Vidite ovdje iznad šume, gore bijelu stijenu i borove. Mislim da bi to čak mogao biti Mali Rajens. Ali vidjet ćemo kad dođemo bliže. Evo, pa idemo dalje. Još jedno mjesto s putokazom, s oznakama. Evo. Ne znam, ove gore natpise izgleda. Vjetar sve potrgao. Nema uopće onih ploča. Samo komadi po podu. Ali mislim da trebamo ići evo ovdje lijevo. I tamo negdje se spajamo s onim drugim putem. I onda idemo vjerojatno ovdje gore. Ja pretpostavljam, nisam 100% siguran, ali mislim da bi ovdje gore trebao biti Mali Rajens. Pa idemo dalje. Dolazimo do spajanja dvije staze. Evo ovdje gore se ide prema Malom Rajencu. A ovdje je ona staza po kojoj ćemo se vraćati. Preko jezera. Tu preko jezera se vraćamo. A stigli smo ovim putem. Tako, pa sad idemo. Posljednji ovaj, ja mislim da će sad uskoro biti uspon. Do vrha. Mali Rajens. Evo ga. Pa idemo. Vidite. Da, evo nas, Mali Rajens. Evo vidite. Tamo se na kamenu vidi 1699 metara. Mali Rajens. Ovdje gdje ja stojim se nalazi žig. Hrvatskog planinarskog saveza. Vidite KT i piše žik. Žik je u kameru. Znači tu ćemo uzeti žik. Iako je. Žik potpuno ravni mi se vidi. A budemo nešto. Ćemo smisliti. Evo ga. Znači tu smo na vrhu. Pa idemo po redu. Prvo da vam pokažem panoramu. Znači panorama s Malog Rajenca. Tu ćete vidjeti spektakularne stijene Velebita. Bijelo kamenje, vidite.
Evo, idemo panorama. Ovdje je pogled prema moru. Tamo vidite, kroz izmaglicu se vidi more, otoci. Znači, ovo je pogled na zapad prema moru. Vidimo doline Velebita. Ovo je pogled prema sjeveru. Gore je nekakvi radar. Ne znam, valjda mornarički ili nešto. Ovdje na Velebitu. Vidite razne ove doline. Na sjever. Travnate. Znači Velebit je dosta i travnat, nije samo šumovit. Ovdje je pogled prema istoku. Tamo je dosta magle i slabo se vidi, oblačno je. Znači na istok prema Bosni, prema unutrašnjosti je dosta mračno, dosta maglovito. Ovo je pogled na jug. Pogled na jug i ove ste već vidjeli. Ove bijele stijene Velebita. Samo probati doći ovdje do kamena ovoga gdje je lijepo natpis da se vidi. Gore lijepo da stanemo. Da vidimo kakav je pogled. Vidi mi se da je s tog kamena tamo je najviša točka. Se moram spustiti. Pa se sad malo popeti. Evo ga. I tu smo sad na ovom vjerojatno najvišem kamenu. Tu je najbolji pogled na jug. Ove stijene. Vidite kakve su bijele. Bijele stijene. Tamo sigurno ima vrhova iz planinarske obilaznice. Sjever prema radaru. Tamo vidite, od kud smo stigli, od ove gdje je moja žuta torba i gdje je ovo metalno gore. Tamo se nalazi žik. A mi smo sad ovdje. Mali Rajinac, 1699 metara. Planinarsko društvo Zagorske steze Zabok. To je iz moje regije, iz Hrvatskog Zagorja, planinari su napisali. Evo sad ću vam pokazati gdje se nalazimo. Rutu. Mali Rajinac, 1699 metara. Točno ova crvena točka, na vrhu smo. Stigli smo. Da malo udaljimo. Vidite kako smo ovim desnim putem stigli, putovali. A sad ćemo se vratiti ovdje gdje piše 2. Lijevim putem ili ovdje u povratku desni, ali znači kad smo išli svim lijevim putem. Stigli smo na vrh Mali Rajinac. Vidi se ovdje lijepo. Lijepo se vidi na kamenu. Ovdje po kremenu. Sad ćemo se vratiti pokraj piše jezera. Znači to bi trebalo biti ovdje negdje. Po ovoj dolini. Po ovom ljepšem putu bi se trebali vratiti.
Nadam se da nas neće kiša uhvatiti. I ovak će biti da će biti samo kratko. Pa da lijepo stignemo. Evo, to je to. Sad ću se ja ovdje slikati. Uzmem žik. Ako ćemo uspjeti, skroz je ravni. Ne znam kako se to dogodilo od kiše, valjda ili nečeg. Ali kakav je, uzet ćemo. I onda se vraćam. Evo, nadam se da ste uživali u pogledu. Pogotovo ovaj na jug i jugoistok je jako lijep. Prema moru i prema ovim bijelim stijenama. Evo. I evo ga, to je to. Žik smo uzeli, nije baš neki, skroz je ravno derano, ništa se ne vidi, nema uopće slova. Ali evo, tu smo na Malom Rajincu. Nadam se da vam se svidjelo. Ovdje je još jedna kontrolna točka, to jest geodetski stup. Vidite. I sad se evo ovdje dolje vraćamo negdje u ovu dolinu i preko nje tam prema lijevo, prema planinarskom domu Zavižen. Evo. To je to. Još jednom vidite ovo malo svijetlih stijena i spuštamo se. Ovako. Ovako vam je kamenje, tako da se teško spustiti. Pa ću evo ja sad prestati snimat, a uglavnom to je to. Evo. Napuštamo Mali Rajinac i vraćamo se. Vraćamo se, evo, spustili smo se baš s vrha, samog vrha. I opet smo na onom raskrižju. I kad smo išli gore, stigli smo ovim putem. A sad u povratku idemo, evo, ovim putem preko jezera. Prema Krasnom. Vidite. Znači sad idemo ovom stazom. Trebala bi biti nešto otvorenija. Više onih livada. S niskom travom. Manje šuma. Tako barem očekujem. Evo, pa sad vraćamo se. Dolazimo do onih livada i niske trave. To smo vidjeli gore s vrha Rajinca. Evo, samo su ovako na zemlji, vidite ovdje ispred nas i ovdje tako su štapovi i lijepo se hoda po livadi. Evo, sve oko nas je livad. Tam desno. Evo, stigli smo ovdje gore iz šume. Tu livadu smo gledali gore s vrha i sad idemo točno preko nje. I vraćamo se. Nasred puta, evo ga, jedan kamen, Krasno lijevo, 2 sata. Mali Rajinac, smjerokaz, vidite. Tu se vjerojatno putevi idu na razne strane, račvaju. I ovdje se nalazi ostaci neke građevine, nešto, ne znam. Vidite. To je možda neka crkva ili kuća ili nešto. I poprilično je važna. Vidite, čak imamo i ovaj planinarski tuljac. Znači tu se nalazi nekakvi žigovi. Ako se ne da otvoriti. Vidite. To vam je nasred Velebita. Tam čak ima i neki put. Vidio sam nekakva lugarnica i nešto. Tamo su valjda Hrvatske šume. A ovdje nema ništa. Samo livada i divljina. I nema nikoga.
Ovdje gore smo mi vjerojatno bili na Malom Rajincu. Mislim da je to ovo gore brdo ispred nas. Evo, i sad se vraćamo dalje. Ovdje je jako lijepo, moglo bi vam se svidjeti. Imamo jednu udolinu. I imamo, vidite, stazu, šumu, još uvijek smo na ovom čistom dijelu. Znači, jako je lijepo ovdje. Sigurno vam se sviđa. Borovi su mali. Vidite kolika je to udubina. Kako su nastale, ne znam, to su ponori. Ja. Evo, mi ovom stazicom se spuštamo. I sad idemo dalje, ovdje još dolje negdje. Evo nas na stazi, spajaju se ona desna kojom smo išli i ova lijeva kojom smo se vratili. Evo vidite. I sad se tu spajaju. I sad imamo još malo do automobila. Pokraj ove ponikve, ponora. Vidite u daljini stazu, možda malo. Znači gore se moramo popeti pokraj te ponikve i dalje idemo do automobila. Još imamo malo. Za čas smo završili. Evo ga. I evo nas, stigli smo, završili smo Mali Rajinac. Evo, opet smo na istom mjestu gdje smo i krenuli. Vidite, tu sam se parkirao. Evo. Sad ćemo zaustaviti navigaciju. Evo ga, sad ćete me i vidjeti. Tako. Super, evo ga, vidite. Umoran sam, uf. Daleko je bilo, puno hodanja. Evo ga. Vidite, na istom mjestu smo gdje smo se parkirali. A ovdje još malo gore je parkiralište ovo veliko. Gdje sam u biti ja isplanirao da krenuo, sam krenuo ovdje malo niže. Stop. Evo ga, finish and save. Odmah se zaključa. Hiking, yes. Skip. Evo ga, Vrbre 79, Mali Rajinac. Vrijeme hoda 2 sata i 53 minute. Vidite. 10,4 km, 3,6 km na sat. Znači samo vrijeme hoda 3 sata. Profil uspona 360 metara gore i 340 metara dolje. Evo vidite. Profil. Imamo cik cak. I onda ovdje uspon na sam vrh Mali Rajinac. To je najveći uspon. Evo ga. Finish. Znači to bi bilo to za danas. Nadam se da vam se svidio vrh Mali Rajinac, pogled, Velebit. Vidjeli ste, sve se vidi okolo. Bijele stijene, more, spektakularno. Nije baš vrijeme idealno da je čisti zrak da se vidi savršeno, ali dobro se vidio. Vidjeli ste nešto, panoramu, vrh i tako. Evo, to je bilo to za danas. Ako vam se video sviđa, lajkajte, pretplatite se. Pratite moj serijal Svi hrvatski vrhovi, gdje ja posjećujem sve hrvatske vrhove. Ako možete, donirajte dolje ispod koju kunu, euro, dolar, bilo šta. Da mi pomognete. Za Južnu Hrvatsku skupljam fond, znači da bi obišao sve hrvatske vrhove, moram i obići Dalmaciju, Dalmatinske otoke. A ja sam iz Zagorja, Hrvatsko Zagorje, Sjeverna Hrvatska, znači sve me košta. Trajekt, cestarine, smještaj, gorivo, neke muhe, pa dođe na objektiv. Znači sve puno košta, pa ako možete, donirajte.
baš ima ih hrpa hrpa. Ako možete, donirajte koju kunu, dolara, evra. Evo, to bi bilo to za danas. Vidimo se u sljedećem videu, sljedeća posjeta vrhu i uživajte. Pozdrav!